Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav u emisiji Trogirski tjedan. Evo što donosimo. Projekt I tebe se pita, kroz koji građani imaju priliku izravno odlučivati o trošenju dijela novca iz proračuna, odvija se planiranim tijekom. Projekt je pokrenut prije 3 godine. Kvadrilja je odgojila brojne trogirske generacije, ostavila neizbrisiv trag i uspomene. U tijeku su novi upisi. Grad Trogir je odavno opravdao sve epitete jedinstvenog grada kulture na ovom dijelu Jadrana. Prezentacijom i predavanjima, konzervacija i restauracija skulpturalne baštine Trogira te predstavljanjem rezultata radionice Djeca čuvari baštine završilo je ovogodišnje obilježavanje Dana Evropske baštine u Trogiru. Pokrenulo se 3. izdanje projekta I tebe se pita. Trogirani izravno odlučuju kako potrošiti 1,3 milijuna kuna iz gradskog proračuna. Građani najbolje znaju što im je prioritet i što treba poboljšati u njihovom mjesnom odboru. Trogir je pokrenuo projekt prije 3 godine, kao prvi grad u Dalmaciji i samo jedan od nekoliko u Hrvatskoj. 3. izdanje ovogodišnjeg projekta participativnog budžetiranja I tebe se pita je donijelo 243 prijedloga naših sugrađanki i sugrađana, tako da smo zadovoljni kako taj projekt ide svojim tijekom. Građani su mogu istaknuti, nekako na neki način naučili koje projekte mogu prijavljivati na ovaj program i svi projekti koji su prijavljeni su zapravo izvedivi, više nekako prilagođeni malim komunalnim akcijama u našim mjesnim odborima, tako da se zaista veselimo još jednom izdanju. Kao što sam rekla, 243 prijedloga u 8 mjesnih odbora. Sada nam slijedi faza kada mi provodimo evaluaciju tih prijedloga, radimo procjene, grube procjene troškova za pojedini projekt i pripremamo se za prezentacije koje ćemo držati na javnim tribinama po mjesnim odborima. S obzirom na epidemiološku situaciju ove godine, javne tribine ćemo morati naravno prilagoditi svim mjerama koje budu na snazi onda i koje su sada. Novo nastale okolnosti donijele su sa sobom i neke izmjene. Naime, provest ćemo pilot projekt elektroničkog glasovanja. Intenzivno se pripremamo da vidimo koji model će biti najbolji, tako da jednako zastupimo i građane koji žele doći osobno i poslušati i glasati na licu mjesta, ali i one koji to ne mogu ili ne žele ili ih je strah, da imaju priliku također izraziti svoje mišljenje i glasati za svoje favorite. Kroz ovaj projekt uređene su brojne gradske lokacije i ove su godine pristigli kvalitetni prijedlozi. Građani najviše prijavljuju nekakva uređenja ili intervencije u javnim prostorima, odnosno na javnim i zelenim površinama, što je zapravo i cilj projekta, da se u svakom pojedinom kvartu javni prostor uredi onako kako to građani žele, tako da i ove godine imamo zapravo najviše takvih prijedloga, dakle uređenje ili nekog dijela zelenih površina ili nekog dijela javne površine i prilagoditi ih za stanovnike tog područja ili za djecu u smislu dječjeg igrališta i slično. Također imamo dosta prijedloga vezanih uz promet, dodatno osvjetljavanje pješačkih prijelaza ili postavljanje usporivača brzine. To je pretežno u većim mjesnim odborima gdje se zapravo suočavaju s takvim problemima i ono klasično, dodatne klupe, koševe ili dodatna prometna ogledala, oglasne ploče ili infotable i slične stvari. Za sada sve ide planiranim slijedom, ističu iz grada. U susret dolazi i proslava Dana grada, koja će se također organizirati u skladu s epidemiološkim mjerama. Mi se zapravo pripremamo kao da je sve u redu, kao da će se Dan grada sasvim normalno odviti, ali naravno uz nekakve backup plenove i varijante ukoliko naravno situacija se pogorša, nadamo se da neće. Ukoliko se situacija pogorša, imat ćemo prilagođeni program da opet građani proslave svog sveca, Svetog Ivana Trogirskog, a da to ne bude nekakav problem niti ugroza za njih. Kulturno-umjetničko društvo Kvadrilja, nekadašnji folklorni ansambl Trogir, obilježilo je pola stoljeća djelovanja. Kut Kvadrilja je ponos svih Trogirana. Kut Kvadrilja je upravo prije 50 godina formirana, nastala, tada se zvala folklorni ansambl Trogir ili skraćeno bi mi rekli FAST. Velika je to u biti institucija dijela grada Trogira i velikog kulturno
značaj nosi na svojim leđima, širimo tu kulturnu baštinu kroz ples, a ne samo Trogira, nego i cijele Hrvatske. Korona nas je uhvatila nespremne. Kvadrilja je imala u planu brojne nove projekte koji su za sada u fazi čekanja. Plesne grupe nisu radile, mandolinski naš orkestar je vrlo vrijedno radio i pripremao se sada za jedan festival u Imotskome koji je to nažalost otkazan. Ples nismo mogli održavati prema preporuci stožera. Upravo smo počeli u prošli ponedjeljak, imali smo prve prove, naše prve grupe dječje, pripremne i nas veterana, još uvijek nismo započeli. U tijeku su upisi za nove članove, koji su nužni za opstanak društva na kulturnoj sceni grada Trogira. Nekad je to bilo vrlo bitno, skoro u svakoj kući u Trogiru, da ima neko iz kuće u tom fastu tadašnjemu. Bila je to velika čast, ponos, kad smo izlazili na prve bale, pa obučeni u tu nošnju. Samo oblačenje te nošnje uzdizalo vas je, činilo vas je ponosnim i tako. Danas imamo problem sa upisima. Naime, puno je sada tih športskih udruga, puno je klubova, puno je nekih drugih udruga, djeca su se raspršila. Nekako nema te, iz familije nije izašlo da je kvadrilja jedna institucija. Ljudi malo se zna o tome, malo se priča s djecom, pa bi baš stoga ovim putem apelirala na roditelje koji su možda i bili članovi, prošli su to ili imaju nečake, prve susjede, kumove, prijatelje, da popričaju s djecom, da im objasne bit, važnost upisa u kvadrilju. Sudjelovanje u aktivnostima Kuda kvadrilja je i više od same prisutnosti i sudjelovanja. Kvadrilja oblikuje, odgaja, čuva i njeguje kulturno-povijesnu ostavštinu. Stječu se prijateljstva, bilo je tu i ljubavi, izašlo je i brakova iz tog društva. Stječu se jedne vrijednosti, ljudi postaju socijalni, druže se, stječe se jedna elegancija u životu, stječe se znanje o plesu općenito. Nema našega člana koji na nekom piru, na nekoj fešti kad zasvira valcer kojega neće zaplesat jer su ga tu u kvadrilji naučili. Tijekom svih ovih godina postojanja neka se imena Trogirske kvadrilje posebno pamte. Kvadrilja je, govorim vam, iznjedrila prije 50 godina. Zahvaljujući tada entuzijastima, ne smijem spominjati imena jer bi vjerojatno nekoga preskočila pa da ne bi, ali samo dva imena moram spomenuti. To je gospođa Perina Vukman i Šimer Cegović koji je vodio mandolinski orkestar. Oni, pa uz njih još jako puno ljudi koji su se sada ponovo uključili u rad. Kvadrilje je vrlo, vrlo pozitivna, stvar se dešava. Bez obzira na okolnosti, ideje su tu. Radi se na novim projektima i prezentiranju Trogirske kulturno-umjetničke baštine. Najbitniji projekt nam je zaštititi ples kvadrilju, koja je upisana u registar nematerijalnih kulturnih dobara Republike Hrvatske, za što smo lani dobili priznanje. Zaštititi je na način da postane brend grada Trogira. I na tome se već dosta toga napravilo, radi se. Kvadrilja širom otvorenih ruku iščekuje nove članove, koje čeka nezaboravno glazbeno, plesno, ali i životno iskustvo. Obilježavanje Dana Europske baštine 2020. godine u Trogiru započelo je radionicom zaštite spomenika pod nazivom Djeca čuvari baštine.
Konzervatorice su upoznale polake radionice s osnovnim kulturnih dobara poput pojma baštine, konzervacije, restauracije i slično. Pa ja sam jako sretna zapravo zato što je ovo stvarno ostvarenje jedne naše dugogodišnje želje. Ove godine Dan evropske baštine započeli smo nešto ranije. Sad organiziramo, konzervatorski odjel u Trogiru organizira treću godinu zaredom Dan evropske baštine. Obično ili izložbom ili nekim javnim predavanjima obilježimo te dane. Ove godine smo se prvi puta odlučili početi ranije, sredinom rujna, kad smo zapravo započeli dječju radionicu zaštite spomenika pod nazivom Djeca čuvari baštine. Zašto to nismo napravili ranije? Jedan od razloga je to što nismo zapravo znali, to nam je bio jedan veliki izazov na koji način kompleksnost naše struke prikazati u jednom formatu prilagođenom dječjem uzrastu. Onda smo još bili malo i ograničeni epidemiološkim mjerama, a opet s druge strane smo to pretvorili u prednost, tako da smo zapravo isključivo radili na terenu. Djeca su jedno 3-4 školska sata savladala neke osnovne pojmove koji se uče zapravo tek u višim razredima srednje škole kad je u pitanju likovna kulture i povijest umjetnosti, recimo prepoznavanje stilova, razumijevanje urbanog kontinuiteta, prostora, odnosa blok, ulica, zatvoreni prostor, otvoreni prostor itd. I zapravo evo i sad i samim odabirom tema koje su oni prezentirali, pokazali su da razumiju da sliku grada čine brojni slojevi i razne vrste zapravo kulturnih dobara. Učenici 8. razreda osnovne škole Petra Berislavića su kroz 4 kratka izlaganja pokazali da se u kratkom vremenskom roku, uz sva ograničenja i pridržavanje epidemioloških mjera, grad može promatrati drugačijim očima. Što smo mi htjeli je razvijati vizualnu percepciju. Dakle, oni znaju povijesne činjenice, znaju kad je nastao Trogir i tako dalje, ali trebalo je naučiti zapravo gledat grad drugačijim očima, dignut pogled, pogledat pročelja, usporediti malo neke oblike, forme i tako dalje koje mi nazivamo arhitektonskom plastikom i tako dalje. I zapravo početi vrednovati prostor oko sebe. Ono što smo mi htjeli je ne da oni nauče te termine iz povijesti umjetnosti ili povijesti arhitekture, nego zapravo da ih osposobimo da kritički razmišljaju, da kritički gledaju i osjećaju prostor oko sebe i da gdje god onda da se nađu zapravo u svijetu, u nekom kulturnom krajoliku, mogu sami procijeniti što je vrijedno očuvanja i što jest baština, a što bi možda ipak trebalo mijenjati. Održana su i 2 predavanja pod zajedničkim naslovom Konzervacija i restauracija skulpturalne baštine Trogira, iskustva, metode i nove spoznaje. Tom su prilikom predstavljeni izazovi koji se pojavljuju u brizi za očuvanje kapele Svetoga Ivana Trogirskog u katedrali Svetoga Lovre u Trogiru. Znači, orijentiramo se na kapelu Orsini, kapelu Blaženog Ivana Trogiranina u katedrali u Trogiru i kratko ćemo predstaviti probleme propadanja kroz jedan, ajmo reći, jednostavan način da publici šta lakše dočaramo šta se tu događa i šta smo prethodnih godina radili. O restauraciji kipa Svetoga Ivana s gradskih vrata, kao i o izradi replike, govorio je kipar, konzervator, restaurator Ante Antunović. Replika zapravo, skulptura je sama po sebi bila u situaciji, to jest u stanju u kojem smo zatekli skulpture, je bilo jako loše. Skulptura je jednostavno dotrajala do te mjere da više ne može stati na kopnenim vratima, te smo pristupili izradi replike, a skulptura će biti pohranjena u lapidariju muzeja grada Trogira. Bez obzira na velike izazove, zanimanje konzervatora i restauratora ima budućnost. Mislim, ja kažem da je ovo najljepši posao na svijetu. On je toliko prepun slojeva da je svaki dan neki novi izazov i neko novo otkriće. A ono što me posebno veseli je da evo i ima budućnost i naša struka zapravo i da ima interesa od malih nogu da bi se neko time bavio. Poštovani gledatelji, pratili ste Trogirski tjedan. Budite s nama i u idućem izdanju za 2 tjedna. Do tada, srdačan pozdrav!